Poslije evakuacija nekim stanovnicima Houstona dozvoljen je povratak u njihove domove, ali u nekim dijelovima nivo vode još uvijek raste. Oni koji su se vratili započinju pripreme za ponovno izgrađivanje. Izgubili smo sve, sva naša auta su uništena, cijeli namještaj je uništen. Jedino što se uspjelo spasiti je stol iz dnevne sobe. Teško je, jako teško, naročito ako nemate osiguranje od poplava koje će ponovo izgraditi vašu kuću. Ovo je veoma teško, nemam riječi. Vrlo je emotivno vratiti se na mjesto kao ovo, kada vidite da je sve uništeno što ste stvarali godinama. Nismo očekivali da će biti tako loše, da će zahvatiti toliki broj ljudi. Vozeći se kroz komšiluk možete vidjeti koliko je domova uništeno. Iskreno, ima još ljudi koji su u kućama i jednostavno ne znaju šta da rade. Predsjednik SAD-a Donald Trump i njegova supruga Melania po drugi put obilaze ugrožene u velikim poplavama u dijelu Amerike pogođenom uraganom Harvey. Američki predsjednik pomogao je da se posluži ručak u skloništu u Houstonu za ljude koji su raseljeni uslijed poplava. Zaista je lijepo. Stvarno mislim da ljudi cijene što je učinjeno. Vrlo smo sretni načinom na koji sve ide. Vidjeli smo puno sreće. Kao što je bilo teško, bilo je i divno. Uragan Harvey i njime izazvane poplave i klizišta tokom sedmice odnijeli su 47 života. U prihvatne centre smješteno je oko 43.000 ljudi. Trump je od Kongresa za saniranje posljedica poplava u Teksasu i Luizijani zatražio 7,8 milijardi dolara.